Goricu. Od 7 ujutro Krepecija gori. Ja mi Pecija događa jutri. A i jutri tu, Vinko, Jan zašto ovo snimat? Hoće vrag, za njega bi stilo makina velika, ti će ga vidjeti. Ne moramo praviti tako huto. Nisi nič slika, ti si kako obranjeva, sta prazno. Ti si na prazno to vrtija, kako i... Ma gdje si ti vrag? Vero nisi nič dela. Ma ja. Pa to, Miro, to si stvarno sve prčko. Graciela, che vogliali ti? Ah! ja vi dva jedan druga slikate. Obučite i Dario Evrageša.